Lijepo, dobar dan svima. Posebno pozdravljam vojske službenike iz Republike Koreje koji su 30. lipnja ove godine došli u Republiku Hrvatsku, njih šestoro, i koji će naredna dva mjeseca raditi na području Policijske uprave Zagrebačke, na području Policijske uprave Splitsko-dalmatinske i na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Policijski službenici iz Republike Koreje su u Republici Hrvatskoj u sklopu projekta Sigurna turistička sezona, koji se provodi od 2006. godine, a 2021. godine je promijenio naziv u Sigurna turistička destinacija. U projektu je do sada sudjelovalo ukupno 20 policijskih organizacija iz 18 zemalja sa ukupno 910 policijskih službenika. Policijski službenici iz Republike Koreje već su radili na području grada Zagreba 2019. godine i tada smo imali samo pozitivna iskustva. Postignut je bolji subjektivni osjećaj sigurnosti korejskih turista i bolja komunikacija sa istima u svim situacijama kada su imali potrebu za bilo koju policijsku uslugu. Tako će i ove godine policijski službenici iz Republike Koreje raditi zajedno sa policijskim službenicima iz Policijske uprave Zagrebačke u zajedničkim ophodnjama, radit će u policijskim odorama korejske policije bez službenog naoružanja i bez primjene policijske ovlasti. Osnovna zadaća korejskih policijskih službenika je pomoć našim policijskim službenicima u uspostavi što bolje komunikacije sa korejskim turistima i obrnuto, a sve u cilju postizanja maksimalne sigurnosti korejskih turista. Evo, toliko za početak. Hvala. Evo, hvala najljepša. Dobar dan. Lijepo vas sve pozdravljam, predstavnike medija, naravno naše drage policajce iz Koreje i također sve službenike Policijske uprave Zagrebačke. Hvala najljepše na pozivu i na ovu konferenciju za medije. Meni je posebno drago da mi evo ponovno potvrđujemo usku suradnju turističke zajednice grada Zagreba sa Policijskom upravom Zagrebačkom. Zahvaljujem se gospodinu Rašiću na tome. I zapravo i ovaj prekrasan projekt koji ide dalje, a koji smo zapravo svi zajedno pokrenuli, kao što je rekla gospođa Park, 2019. godine, pokazuje da se turistički promet u glavnom gradu naše turističke zemlje stabilizira i ponovno pokreće onako kako bismo mi to željeli. Ovaj čas u Zagrebu zapravo od početka godine bilježimo rezultate skromne za goste iz Južne Koreje. To je 2400 dolazaka i 4500 noćenja, međutim intenzivira se dolazak i intenzivira se interes korejskih gostiju za Zagreb i za Hrvatsku. Podsjetila bih da je najbolja godina za Zagreb sa ovog tržišta bila 2017. godina, kada smo zapravo imali 110.000 dolazaka i 130.000 noćenja. Ove brojke ukazuju da su naši dragi gosti iz Koreje zainteresirani za kružna putovanja po Hrvatskoj i po regiji i da su se kratko zadržavali u Zagrebu, međutim otkrivali su nakon Zagreba naše perjanice turističke, bilo da se radi po drugim dijelovima Hrvatske, posebno po obali. Očekujemo da će se nastaviti veliki interes, kao što je gospođa Park i rekla, i da će nakon naših individualnih gostiju, koje sada bilježimo u Zagrebu, ponovo se pokrenuti i onaj drugi turistički interesantan dio, a to su grupe koje će iz Koreje dolaziti i u Zagreb i u Hrvatsku. I to na tome velika hvala i policijskoj upravi, ali naravno i veleposlanstvu, gospođi Park i svima koji rade na promociji naše zemlje, našeg glavnog grada u Južnoj Koreji. Dobar dan, drago mi je. Ja sam malo vježbala na hrvatskom, ne? Para reći. S obzirom na poteškoće izazvane pandemijom koronavirusa, bilo je teško nastaviti sa projektom koji smo započeli 2019. godine. No s poboljšanjem situacije, drago nam je da možemo ponovno nastaviti. Hrvatska je jedna od najpoželjnijih destinacija za korejske građane i očekujemo porast njihovih dolaska u ovoj godini.
Prioritet naše vlade je jamčenje sigurnosti našim državljanima, te zahvaljujemo na izuzetnoj potpori i pozivu Hrvatske policije. Ove godine obilježavamo 30. obljetnicu uspostave diplomatskih odnosa između naše dviju država. Stoga nadamo se nastaviti razvijati projekte poput sigurnih turističkih destinacija i njegovati naše dobre prijateljske odnose. Hvala.